Dragi gledatelji, lijep pozdrav i dobro nam došli u Ljetni džir. U današnjoj emisiji za vas smo pripremili sport, ples, pjesmu i ostale nezaobilazne ljetne atrakcije i događanja, pa i dijelove za razonodu. Ostanite s nama i pogledajte gdje smo sve bili, ali što sve čeka na vas. U današnjem ljetnom džiru pogledajte. Odigrani teniski mečevi na Gemsetu Hrvatska u Petrinji. Predstavljamo vam poznati Benkovački sajam. Postavljene kućice za knjige u Kutini za sve ljubitelje čitanja. Nova turistička atrakcija, kupanje sa psima iz skloništa. Vraćamo se za nekoliko trenutaka. Humanitarno-sportski spektakl Gemset Hrvatska u organizaciji zaklade Marin Čilić okupio je ove godine poznate hrvatske sportaše i sportašice u Petrinji. Cilj ovogodišnje akcije bilo je prikupljanje sredstava za izgradnju dva sportska igrališta za djecu u Sisačko-moslavačke županije, a ujedno se željelo i poručiti onim najmlađima koliko su sport i tjelovježba važni za njihovo zdravlje. Pripreme za održavanje drugog izdanja humanitarno-sportske akcije Gemset Hrvatska trajale su dugo, a organizatori su se morali suočiti sa raznim problemima koji su na kraju uspješno riješeni, tako da je Petrinja bila spremna za doček poznatih hrvatskih sportašica i sportaša. Nakon mjeseci pripreme jako smo sretni što je taj svečani trenutak došao kada će na ovom novom sagrađenom igralištu iza nas u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića zaigrati zbilja najveće zvijezde ne samo hrvatskog sporta već i svjetskog sporta. Luka Modrić, Mateo Kovačić, Ivan Perišić od nogometaša do vaterpolista, do rukometaša, do odbojkaša, imamo zbilja jednu nevjerovatnu listu sportaša koji su odvojili svoje vrijeme i došli ovdje kako bi zaigrali na petrinjskom terenu za djecu Sisačko-moslavačke županije. Cilj ove akcije bio je prikupljanje sredstava kako bi se u Sisačko-moslavačkoj županiji mogli izgraditi novi sportski tereni za djecu i mlade. Nama je u planu izgraditi drugi teren zbog kojeg smo i pokrenuli humanitarnu akciju gdje ljudi još uvijek se mogu uključiti i poput sportaša doprinijeti ovoj akciji, a to će sve ići za izgradnju sportskog multifunkcionalnog igrališta u Hrvatskoj Kostajnici. Naime, osnovna škola i srednja škola u Hrvatskoj Kostajnici nalaze se tik jedna, neposredno jedna do druge i nijedna škola nema uopće igralište. Tako da sredstva skupljena na ovome turniru nakon turnira idu za izgradnju tog igrališta. U dosadašnjem radu zaklade mnoštvu djece je omogućeno bavljenje sportskim aktivnostima, ali zaklada ne misli tu stati. Do sada smo kroz rad zaklade dotaknuli 3500 djece. Jako smo ponosni što smo uspjeli dodijeliti 57 stipendija talentiranim mladim klasičnim glazbenicima i talentiranim mladim sportašima. Najpoznatiji hrvatski tenisač Marin Čilić još jednom pokazao svoje veliko sportsko srce kada su u pitanju oni najmlađi, te se nada da će ih ovakve akcije u budućnosti još više potaknuti na bavljenje sportom. Jučer je bio Kids Day na kojem je bilo preko 150 klinaca. Vjerujem da će dosta njih možda krenuti čak i u teniske vode, ali također i kad vide prvi put Luku, Mandžu, Perišića, Kovačića, Cindrića, sigurno da će im srce zaigrati, da će htjeti trenirati što više nogomet, košarku, tenis, tako da sigurno da će biti lijep dan za njih. Izgrađeni teniski teren u Petrinji izgleda zaista moderno, a Čilić se nada da bi u budućnosti na njemu svoje prve korake mogli napraviti i neki budući sportaši, kao i na sportskom igralištu u Hrvatskoj Kostajnici, koje će se izgraditi prikupljenim sredstvima sa ove akcije. Ovo igralište, kao što možete vidjeti, je stvarno prelijepo i klinci ovdje u osnovnoj školi Dragutina Tadijanovića će moći uživati dugi niz godina i nadamo se da ćemo jednog dana možda njih gledati na ovakvim sličnim eventima, da će predstavljati i Hrvatsku na razne načine u sportskim bojama, a nas očekuje još izgradnja igrališta u Hrvatskoj Kostajnici.
sva sredstva prikupljena od ovog eventa ići će za to igralište, za osnovnu i srednju školu u Hrvatskoj Kostajnici, koja također nema svoje igralište, i to će nam biti četvrto igralište, što s čime se naravno jako, jako ponosimo. Poznate hrvatske sportašice i sportaši nije trebalo puno nagovarati da se odazovu ovoj humanitarnoj akciji. Zapravo su i oni insistirali na dolasku. Rekao bih da su oni, jako puno njih inzistiralo i pitalo kad će više taj Game Set Hrvatska, jer svi su se strašno lijepo zabavili na šalati, svima je bilo stvarno jako, jako ugodno. I oni koji nisu tu s nama, svi su rekli da im je jako žao i da definitivno ako bude prilike dolaze na sljedeći. Tako da s moje strane bilo je najlakši mogući posao samo pozvati ih, a oni su odradili sve ostalo. Čilić je također iskoristio priliku i kako bi zahvalio svima onima koji su pomogli u realizaciji ove akcije. Želim se zahvaliti i županiji i gradu koji su bili ogromna pomoć i podrška za cijeli ovaj event. Također svima mojima i zaklade, sponzorima, donatorima koji su omogućili ovaj event da bude ovakav. A na kraju svim sportašima, Luka, Mateo, Manđo, Perišić, Luka Cindrić, Cima Feji, Borna Ćorić, Dona Vekić, Ivan Dodik, svi su oni doprinijeli da ovaj event bude takav kakav jest. Marinov sportski duh ipak je djelomice učinio svoje. Budući da je imao svoje prste u ždrijebu, ništa nije želio prepustiti slučaju, te je izabrao Luku Modrića za partnera. Plana nema, strategije je da osvojimo. Kako god znamo i umijemo. Ja sam imao svoje prste u dirigiranju ždrijeba, tako da ovaj ždrijeb je poluregularan. Ali vidjet ćemo, sve moramo pokazati na terenu i nadamo se da možemo opet minimalno do finala. Plan je na kraju i nadmašen. Ne samo da su Čilić i Modrić ušli u finale, nego su u njemu bili bolji od dvojice Ivana, Dodika i Perišića. Bibinska revija europskog filma projekt je koji je za cilj imao popularizirati animirani film. Program je bio bogat, tako je održana radionica animiranog filma. Polaznici su imali priliku sudjelovati u stvaranju jednog takvog. U cilju popularizacije nekomercijalnih filmova koji se ne mogu pogledati u kinima niti na televiziji, u Bibinjama se ovaj tjedan održala Bibinjska revija europskog filma. Radi se o europskoj produkciji i želja je tu europsku produkciju pa i domaću približiti našoj publici, ali i našim gostima. Projekcije počinju svakih dana u 21 sat na Trgu Svetog Roka. U sklopu programa održana je i radionica gdje su djeca tehnikom stop motion sudjelovala u stvaranju animiranog filma. Vidiš sad kad pomakneš, vidiš gdje ti je fotka prije toga bila, ne? I onda možeš njima govoriti kako da pomiču te bubomarice, znači koordiniraš ih malo. I kad sve oni pomaknu, samo im kažeš da maknu ruke iz kadra i onda stisneš ovaj te crveni gumbić i to ti je to. Cilj je u biti da se djeca upoznaju sa animacijom, procesom izrade i da u biti možda zavole animaciju, jednog dana postanu animatori ili reditelji, da se možda krenu baviti sa tim. I što ih onda ovdje danas učite? Pa danas smo im pokazali u biti kako cijeli taj proces funkcionira. Konkretno pokazivali smo im stop motion tip animacije i s tim su se malo pozabavili, igrali su se zapravo sa plastelinom i animirali su svoje malene figurice koje su napravili. Zabavno je izrađivati svašta pa onda snimiti kroz video. A veseli me da je tu sa nama i naš profesor Rajko Petković, koji je inače doktorirao na temu animiranog filma, napisao knjigu o animiranom filmu, i da djeca zapravo dobiju priliku ugledati se na nekoga koji je išao u ovu školu, da može se uspjeti i biti u bavljenju filmom. Animirani film je film gdje doslovno dakle morate korak po korak oživljavati sličicu. Za jednu sekundu vam treba 24 slike.
O kompleksnosti i zahtjevnosti procesa govori činjenica iz vremena bivše Jugoslavije. Recimo, bivša Jugoslavija imala više od 1000 igranih filmova, a samo 2 animirana. Imali ste filmove o Baltazaru koji su u tom smislu bili vrlo otvoreni za djecu, ali imali ste drugačije teme, ono i animacija može doslovno bilo što. Tako da to je takav vid umjetnosti. Doprinos razvoju animiranog filma očituje se i u iznimno važnom festivalu koji se organizira u Zagrebu. Imamo festival animacije u Zagrebu, AnimaFest, koji je jedan od 4 najveća u svijetu. I zapravo je AnimaFest je najprestižnija manifestacija kulturno Hrvatsku uopće. To je jedini festival A kategorije u cijeloj Hrvatskoj i ništa drugo se ne može s tim mjeriti, a ljudi to ne znaju. Ljudi ne znaju jer je nekakva animacija, smatra se da je to nešto za malu dječicu, ona da je to samo to, ona je i to, ali puno više od toga. Za stvaranje animiranog filma od 10 minuta potrebno je nacrtati, to jest uslikati 14.400 pojedinačnih scena. To je poseban vid filmske umjetnosti koji zahtjeva mnogo truda i vremena. Pjesmom Cukar i pjesmom Zvijezde dva pjevača vratila su se u neka prošla vremena njihovih karijera. A o kojim je izvođačima riječ, pogledajte u minutama koje slijede. Sve je lijepo i sve mi je lako, kad sam s tobom, kad sam s tobom. Da je uistinu sve i slađe od cukra unatoč pandemiji koja im je onomogućila ono najdraže, pjevanje publici potvrdio nam je osmijeh pjevača Ive Amulića, koji je priznaje uživao u svakom trenutku dosadašnjih, nažalost, zbog pandemije malobrojnih nastupa, među kojima je i onaj na 61. Splitskom festivalu. Pa meni je drago da je Splitski festival i ove godine se održa. To vam odgovor će stvarno napravio prilično veliki napor da bi uspio to sve napraviti, za to mu hvala. A ono što za nas što je najvažnije, to je ovo sad ovo iza bine, gdje se mi nađemo, gdje se malo popričamo. Naravno da je tema ta kako nema koncerata, odnosno kojih je sve manje i manje, ali bar na to zaboravimo ovako kad smo tu i kad malo pričamo. S tim se slaže i Neno Belan, koji je po sudu stručnog žirija na ovogodišnjem izdanju Splitskog festivala osvojio prvu nagradu. Split uvijek lipo i publika voli to što mi radimo, mi, ja i kolege, i mi uvijek guštamo kad smo tu. Upravo sam opio pjesmu na Splitskom festivalu, pjesmu Zvijezde, a imam i spremnu još jednu novu pjesmicu koja se zove čarobna stvar, to je bilo prošle godine na Splitu. Zove se Cvitna nedjelja i nju ću izvesti na Šibenskom festivalu Šansone krajem 8. mjeseca. Ivo Amulić i Klapa Rišpet pjesmom Cukar, baš kao i Neno Belan pjesmom Zvijezde, vratili su se onom starom zvuku koji su radili godinama prije. Cukar je prekrasna pisma, vidio sam sad i kod publike da su nas dobro i pozdravili i da im se svidila pisma. Ja se nadam da ćemo i dalje raditi ovako lijepe pisma. To je taj manir u stvari koji sam ja promovirao prije dosta godina i po kojem me moja publika dobrim dijelom i pozna i voli. Tako da evo, malo smo zarotirali unazad i opet napravili jednu krasnu, romantičnu, monumentalnu baladu. Amulić s Klapom Rišpet i Neno Belan predano su radili tijekom lockdowna. Pa nisam se dao smesti i past u nekakve sad depresije, to ne sam se uvotio posla. Ja sam radio jako puno u studiju jer to je bilo jedino moguće pošto nije bilo koncerata. Napravio sam evo 3 singla za ovu godinu. Teško je bio onaj prvi od prvog mjeseca, Zvijezda je drugi, ovaj što sam spomenuo će ići na Šibenik. Onda sam radio sve stare pjesme u novim aranžmanima na engleskom jeziku, na talijanskom jeziku pa i na poljskom jeziku. I tako, onda sam radio za prijatelje, dolazi su kod mene s njima, pomagao sam im napraviti nekakve pjesme za njih. Uglavnom posla nije nedostajalo, stvarno sam bio, čak mi je bilo i premalo vremena za sve ono što sam zamislio napraviti. Kako da ti kažem, mislim, mi nemamo druge nego ići u studio, raditi pjesme, jer to je ono što volimo, za što živimo.
pa ako treba i pričekati neko vrijeme dok ta pjesma izađe na vidilo, na sunce, pričekat ćemo pa ćemo lipo nastaviti kad bude za to prilike. Nažalost, na zabavama kakve priređuju ovi etablirani dugogodišnji pjevači možda nećemo moći uživati, obzirom da se sve više predviđenih koncerata otkazuje. Nama još nije sve otkazano, još imamo jedno 10-15 termina, sad ćemo vidjeti što se događa. Ako bude sve okej, svirat ćemo 10-15 koncerata. Ako ne bude, kupat ću se na Braču. Pa možete nas vidjeti od Istre do Dubrovnika, ali neće biti toga toliko puno, imat ćemo neki 10 koncerata ovo lito. Ako se i to održi, mi ćemo biti zadovoljni. Kad vidiš da i svi ostalima je tako, onda jednostavno moraš se pomiriti sa tim. Ja se iskreno nadam da će iduće godine bar biti bolje. Mislim, svi živimo u nadu, ali i zadovoljni smo. A svojim obožavateljima su poslali i poruku. Uskoro ćemo razbiti koronu, rastirat ćemo i živit ćemo još bolje nego smo prije živili 3 puta. Pivat ćemo, plesat ćemo, družit ćemo se, bit će nam super. Izdržite. Svima poručujem da budu strpljivi i da ćemo sigurno se ponovo vidjeti, ako Bog da, ponovo s Paladijom Ranjenju u Gospodinu. Slijedi kratak reklamni blok, stoga ostanite s nama. Rudarska Greblica dobila je europsko priznanje izvrsnosti zahvaljujući kojem je postala zaštićen proizvod na području cijele Europske unije. Taj kolač i njegov naziv moći će koristiti samo oni proizvođači koji udovoljavaju uvjetima iz specifikacije proizvoda. Velika je to stvar jer je sada ona postala jedini proizvod Zagrebačke županije s europskim certifikatom. Rudarska greblica slani je kolač koji je ime dobio po greblici, drvenom alatu kojim se razgrtao pepeo u krušnoj peći jer je krajnji oblik kolača oblikom neodoljivo podsjećao na taj alat. Usmena predaja kaže da su ga spravljale žene rudara još u prvoj polovici 16. stoljeća. Priča o kolaču Rudarska greblica stara je nekoliko stotina godina i vezana je uz priču o rudarenju u rudama. Kažu da je zapravo kolač nastao tako što su u davna vremena žene pripremale kolač svojim muževima koji su radili u rudniku. Prema izvornoj recepturi radi se od ručno valjanog tijesta koje se potom puni nadjevom od svježeg kravljeg sira u koji se mogu dodati raznovrsni dodaci poput oraha, špinata. Visina kolača ne smije prelaziti 2,5 cm, a tradicionalno se reže na komade pravokutnog oblika. Radi se od dva dijela. Prvo izmiješamo tijesto. U tijesto ide znači svinjska mast, kiselo vrhnje, jaja, sol, šećer, ulje, voda, mlijeko i malo kvasca. Znači izmiješamo to tijesto. Ono odstoji nekih 30 minuta na hladnom, onako malo i jer kvasac radi i onda je spremno za raditi. Ne? A drugi dio je kravlji sir, koji je glavni sastojak. Imamo 4 vrste rudarske greblice. Znači, prvo je sir orasi, onda sir zelenjava, unutra je blitva, metvica i kopriva. Imamo sir žuta mrkva i sami sir. Znači, sastojak je kravlji sir, što sam rekao, unutra idu ti sastojci, isto jaja, sol i šećer i dobivamo te 4 vrste greblice. Baš ona dobila je europsko priznanje izvrsnosti zahvaljujući kojem je postala zaštićen proizvod na području cijele Europske unije. To je znak Europske unije, točnije rudarska greblica je zaštićena oznakom zemljopisnog podrijetla na razini Europske unije i to je znak Europske komisije koje se dodjeljuje proizvodima koji su uspjeli se naći na jednoj takvoj prestižnoj listi, a od prvog mjeseca ove godine i rudarska greblica se na toj listi nalazi. Radi se o prvom proizvodu u Zagrebačkoj županiji koji je dobio takvu jednu zaštitu. Rudarska greblica 29. je proizvod iz Hrvatske koji ima europsko priznanje izvrsnosti, a njih 1405 proizvoda s tom oznakom na razini Europske unije. Pa tajne možemo reći da nema, a i ima. Kolač ima neke svoje specifičnosti, međutim cijela zaštita se bazira na onim
onim posebnim umješnostima koje se prenose sa generacije na generaciju, kao što je to slučaj recimo sa Andreasom Nikl i pekarnicom Nikl, gdje je njegova majka koja je kao mala djevojčica nosila svom tati greblicu u rudnik i naučila je to od svoje bake, a Andreas je to naučio od svoje majke. I to je zapravo, kaže se da može napraviti rudarsku greblicu bilo ko, zapravo greblicu, ali rudarsku greblicu može napraviti samo prava rudarica. Najveća tajna je u vještim rukama. Evo, kao što sam ja naslijedio i naučio, i tako i vrijedne žene koje rade ovdje u rudama tu greblicu, znači jako bitne su ruke. Ona je prvi takav proizvod koji dolazi iz Zagrebačke županije. Mi kao turistička zajednica Zagrebačke županije prepoznali smo važnost nematerijalne kulturne baštine koja je konkretno zaštićena Europskom poveljom. I u duhu toga u kampanji Iskustva za pamćenje promovirali smo ono što je ključno. Rudarska greblica, jedna prekrasna priča o njezi i tradiciji Zagrebačke županije, jednog kraja koja je došla do europske razine, ali naravno sa ciljem da se promoviraju ljudi koji stoje iza toga, jer ono je ključno. Čovjek je ključ uspjeha, lokalna zajednica stoji iza ovoga svega i mi smo na to ponosni, tako da našim promocijskim alatima možemo jedino poboljšati vidljivost ovakvih projekata koji daju nam na značaju da mi postanemo destinacija koja će privući goste iz ne samo naših krajeva, grada Zagreba, nego i šire, jer mi smo ipak jedan član europske obitelji zaštićenih proizvoda i s tim u duhu radit ćemo još i više. Svi ljubitelji slanih kolača sada će znati za rudarsku greblicu, probati je i zasigurno uživati u okusu u kojem su u prošlosti uživali rudari. Guska za 250, pilić 5, peka 200, a metla od graba tek 30 kuna. Bogata ponuda Benkovačkog sajma teško se riječima može opisati. Poznat i izvan granica Lijepe naše, održava se više od 100 godina i kao takav vrijedna je turistička i gospodarska atrakcija. Kada 10. u mjesecu padne na subotu, znači da će se u Benkovac uputiti više od 10.000 ljudi. Tako i bi. Ono što kupci očekuju, to će i dobiti, jer se od ranog jutra vrte janjci koji će, kad se skinu, odmah planuti. Odakle janjetina? Sinja. Kad ste je stavili? U 8 sati. Kad će biti gotova? Ha, za uru. Dobro, izdržat ćemo. Ma dakle ćemo bogati, ja nećemo izdržati. Jel vama vruće ovdje? Pa nije dobro je danas, ne puše danas. Benkovački sajam i janjetina, to se ljubi uvijek, jel tako? Boga ti, da šta je uvijek, nema jačega sajma. Zašto? Pa zato, da proda, da ne znam se koliko proda, svita ima dosta, šta ja znam kako to, nemam pojma. A onome ko nije bio, što biste rekli, što ovdje mogu žoći? Ja mogu gore Boga da vidi, Boga, ništa više, ne treba ništa kupovati. Benkovački sajam u jednakom izdanju održava se više od 100 godina i ništa se od tad nije promijenilo. Jednako je popularan i potreban. Poštovanje, što ste kupili? Gusku i guska. Običaj, zarulje, led zarulje. Ne probamo, imamo struju. Odmah probamo, imamo struju. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Dobro jutro, dobar dan. Obične žarulje i led žarulje? Imamo, obične žarulje imamo, led žarulje. Obične žarulje više nema u dućanu, ali mi imamo. Da. Znači sve vrste koje su proizvedene i proizvodene mi imamo u prodaji. Odakle vam vama to? Pa kupili smo veliku količinu. Ima je nekih 14.000 na vageru. Opa! Da. Što još imate ovako ponosno? Puni ste radi, ali... A nema, i to je nestalo. Što nema, to će doći, nema šta nema, kod pere u pola cijene. Najviše se prodaju ovi radi iz 70. i 75. do 80. godine, za ozbiljne šolde. Za koliko ih dajete? Pa, 500, 600, 700 kuna. A koji kupuje? A kupuju ljudi, svi vrsta uzrasta i tako dalje. Turisti ili naši? Naši, općenito naši, da. Čak i mladi ljudi, iznenadio sam se, čovjek iz Kraljevice kod Rijeke kupio je GVC radio iz 75. godine i kupio ga kod mene, a ima 21 godinu. A što on kaže, zašto će kupiti? Zato što je to radio koji nikad neće više tako biti napravljen. Koliko vi dugo već ovdje prodaje? Ja dolazim 2 godine, ali 30 godina prodajem na sajmu, nisam dolazio u Benkovac.
Dobro, to se ipak potražuje, bez obzira što je staro, ljudi to cijene. Zato što sam ja radio TV mehaničar, ja to sve napravim. Znači sve ispravno, mogu probati, imam struju. Kao što vidite ovaj tu Sharp iz 75. godine. Taj košta 100 eura. 100 eura? Ili 750 kunića. Možemo pustiti 50 kuna, više ne. Život ide dalje, život brzo prolazi. Koja nam je ovo vrsta kokica? Koka je neselice domaće. Koja je cijena ovako? A imate libi ovako po 30 kuna kilo. Dobra, jel imate pilića? A pilića dušo nema. Imate lipi gusaka domaći, dođite pogledajte, tamo akcija je ovdje. Akcija je li? Akcija je, pogledajte. Koliko guska? 200 kuna komad. A koliko je prije bila prije akcije? 250. A imaju li ona imena? Ima, ova vam se zove Đurđa, ova Šefika. Za 300 kuna obe? Može. Domaći su to, pipirići 5 kuna koštaju i to je to. Koliko će mu treba da naraste? Pa trebam mu bar 2-3 mjeseca, 2-3 mjeseca. A dobro, mislili smo i kupiti za igru, što ćemo nakon 2-3 mjeseca s njima? Pa zaklati ili za jaja. Aha. Za meso ili za jaja, zavisi. Joj. Za što trebate. A znači nesilice? Da, da. Ok, možemo probati jednog pilića? Pa možete, evo, probajte, uzmite. Kuna. Evo ovako, naši svi pilići imaju doživotnu garanciju. Znači, dok su živi garantiramo, dok crknu ne poznamo vas. Koji je najstariji mobitel ovdje koji imate? Treba nam nešto najstarije? Najstarije je Samsung. Samsung, ovaj na otvaranje? Tako je. Koliko košta? 50 kuna. Čak i puno. Ima li još koji je ovaj jeftiniji? Jeftiniji? Da, ja mislim tu negdje od 30 imate ove Nokia, imate. 30 ovaj? Od 30 imate. Pretežno su stariji sve. Ne. U, taj bez tipaka, koliko on dođe? 20 kuna. Mrli 10. Dobro jutro, pošto metla? 30 kuna. Vi ste svoju metlu kupili danas? Da. Je to za dvorište ili za... Pa za dvorište, za okolo kuće. A čega je rađena, ali znate? A ovo je od graba. Grab. Pošto motika, pošto alati. Motike imate od 130, 200, 230, zavisi. U šlinici je isto 100, 120, 130. Sve sami ovo radite? Da. Opet treba pekar. Trebam i opet pekar, Ovo je najbolja pekar. Ovo mi treba mala, ova duboka. Koliko je to za mene? Dogovorit ćemo se. E, dobro. To su peke Svetinović, najpoznatije, najbolje peke. Koji ih je radio? Ručno rađene, kako se radi? Pa ručno, poluručno, imamo i neke strojeve, nismo više u stari vrijeme. Cijene, dajte mi, prodajte mi jednu peku. Peka 50 centi je 200 kuna, 55, 250 i peka 60, 300 kuna. Možemo se cijenkat malo? Može, uvijek može. Dobro. Izvolite. Nadaleko poznat, Benkovački sajam nema konkurencije. Jedinstven je i neizostavan gospodarski i turistički sadržaj. Ovdje se ljudi okupljaju iz više razloga, ne samo zbog prodaje, već i zbog doživljaja, koji je specifičan za ovo područje. I da se negdje drugdje organizira, isti ovakav, Benkovačkom ne bi bio ni do kolina. Nova turistička atrakcija postala je kupanje sa psima iz skloništa za napuštene životinje. Sudeći po odazivu turista koji su se mahom priključili guštanju u ljetnim aktivnostima s ljubimcima koji traže novi dom. Svakog utorka ovaj događaj na splitskoj plaži za pse Dujlovo organizira Zaklada za zaštitu životinja Bestvi, odnosno No Kill sklonište Animals Centrum. Kupanje s psima iz skloništa nova je za animacija turista koji posjećuju Split. So last year I
got here through like a volunteer project, and I like went to Split and I got here like working at Prošle godine stigla sam u Split zbog volonterskog projekta i između ostalog radila sam i u ovom skloništu za životinje. Odmah sam se zaljubila u sve pse, ali i način na koji se ljudi ovdje odnose prema ovim životinjama. Volontirala sam i na drugim mjestima kao što je Južna Afrika, ali Hrvatska je zaista ukrala moje srce. Razlog je to zbog kojeg sam se odlučila vratiti u Split i ove godine. Ono što radimo kao volonteri su čišćenja prostora u skloništu, promoviranje životinja, odrađujemo šetnje s njima, ali i mi dajemo svoju pažnju. Pomažemo im socijalizirati se i ono najvažnije, svakog utorka vodimo ih na kupanje ovdje na plažu, što je najdraži dio mog posla. Svaki utorak budem presretna jer obožavam šetnje s njima. Do the beach walks and it's like my favorite thing to do. I really every time when it's Tuesday I'm like yes. Stigle smo jučer i pronašle na stranici za Booking Hotela neke od aktivnosti koje postoje u Splitu. Baš ova nam se svidjela jer je drugačija od ostalih, kao što su odlasci na vožnju brodom. Također radi se o dobrom dijelu i lijepo provedenom vremenu u šetnji s psima. Jednostavno obožavamo životinje, stoga zaista nije bio težak izbor. Je, jako smo sretni, ova kupanja sa beštijama su postale veoma popularne, ljudi su zainteresirani, prate i sve više ljudi iz Splita i okolice želi nam se pridružiti. A naravno, kao i svake godine, turisti su oni koji su najčešće sudionici ovog događaja. Za ove zanimljive aktivnosti domaći, a posebice gosti grada pod Marijanom i okolice, doznaju putem društvenih mreža. No postoje i drugi kanali preko kojih se za ovo nezaboravno iskustvo možete prijaviti. Veoma smo sretni što je veliki broj ljudi svakoga utorka sudjeluje na ovom kupanju. Oglasili smo ovaj događaj na društvenim mrežama i zapravo u skloništu je moguće vidjeti plakate i na drugim platformama gdje je zapravo moguće aplicirati i sudjelovati na ovom kupanju. Kapacitet i broj sudionika je otprilike 20 ljudi i maksimalno 15 pasa koliko smo ih sada doveli i veoma smo sretni da je to svakog utorka potpunosti ispunjeno. Iako to nije cilj provedbe ovih aktivnosti, česta situacija je da turisti toliko zavole životinju da je odluče i udomiti. Primarni cilj ovog događaja je ipak da se životinje socijaliziraju, da ih uslikamo, promoviramo i da ovi ljudi koji sudjeluju da i provedu jedno ugodno jutro sa životinjama. Dakle, udomljenje nije u glavnom fokusu, ali ona se događaju. Često ljudi koji upoznaju ovdje životinju se zaljube i onda nas kasnije kontaktiraju, gdje onda provodimo detaljniji razgovor i događaju se udomljenja praktički u sve zemlje Europe, a i čak i u Kanadi i u Americi. Tako da smo veoma sretni i to se dogodi ne toliko često, ali se udomljenja događaju. Udomljenja za sada ističe član zaklade Besti i direktor skloništa Animalis Centrum Zvonimir Filipović, idu jako dobro, pa se svim životinjama koje se trenutno nalaze u skloništu mogu maksimalno posvetiti. Nažalost, konstantna problematika su mačke koje se nekontrolirano razmnožavaju. Trenutno u skloništu boravi 70 pasa i 40 mačaka. Situacija je za nas stabilna, mi smo spremni primiti svaku životinju koja je u nevolji i zbog toga smo jako sretni. Sigurno da je veći problem uličnih mačaka koje stalno su u nevolji, koje se okote na cesti i koje nalazimo u veoma životno ugroženim okolnostima. Tako da sigurno da iako se nalazimo na plaži za pse i možda je malo veći fokus na pse, želim spomenuti da nam treba velika pomoć u vezi mačaka, mačića, privremenih ili trajnih udomljenja njih. Trajno udomljenje i novi dom za cijeli život pronašao je Zigi, koji je do prije 2 godine bio jedan od pasa u skloništu Animalis Centrum. Imali smo prije toga pasa kojeg smo kupili, kavaljera, i onda smo odlučili da sljedeći put da ćemo udomiti pasa, da više nećemo plaćati za pasa kad ih ima toliko napuštenih. I onda je mlađa kćer inzistirala, nakon što nam je uginio naš pas i nakon smo preboljeli nekako jedva, mislim, teško. Smo se odlučili nakon godinu dana, smo počeli ići u sklonište. Preko Facebooka smo počeli gledati stranice i kad bi došli neki mali štenci, no bi išli vidjeti, što bi ih pogledat, pa smo se onda otišli jedan put, pa se nismo mogli odlučiti, još je bilo nespremno, još je bila zima, još je. I onda smo za par mjeseci došli i vidjeli smo ga i to je to. Bilo ih je 7 nađenih u kartonskoj kutiji, to smo čuli vijest i došli smo i nekako on je bio najmanji, bili su svi na njemu i odlučili smo se za njega i onda smo ga čekali mjesec dana do drugog cijepiva i onda smo ga uzeli.
Jeste li zadovoljni, kakav vam je, imali ikakvih poteškoća? Biste li preporučili zapravo i drugima da naprave isto što i vi? Naravno, ono, mislim, ne znam, meni inače ono je stvarno, možda neko svak želi neku određenu pasminu ili nešto, ali udomit pasa je nešto predivno, ono, stvarno je izazov, učiš ti i on i prekrasna je veza, ali je i ogroman izazov, naravno. Jer čak mislim da mi učimo s njim. Ja sam imala pasa 10 godina, ali tek sad učim što znači biti vlasnik psa. Koji je malo zahtjevniji, jel? Malo treba istrčavati, treba se družiti s njim, treba mu se posvetiti dosta. Ali je ono predivno. I zbližilo nam se svi kao obitelj, se moramo dogovarati. Ako neko negdje ide, ko će ga pričuvati. Tako da ono, funkcionira i to je ono svakako najbolja stvar. Svakog utorka šetnjama se možete pridružiti i vi uz prethodnu najavu skloništu Animalis Centrum, odnosno Zakladi Besti. Kutina i njezine knjižnice i čitaonice uključile su se u projekt Izvan granica. Riječ je o projektu koji se provodi na području cijele Hrvatske, a kojim se knjige žele učiniti još dostupnijima i to na način da izađu van samih knjižnica. Kroz projekt Izvan granica to se postiže na način da se knjige stavljaju u kućice, izgrađene za tu namjeru. U sljedećem prilogu Ljetnog džira doznajemo gdje se te kako izgledaju takve kućice u Kutini. Ovako izgleda prva kućica za knjige koja je postavljena u Kutini na Trgu doktora Franje Tuđmana kod dječjeg igrališta. Kutinske kućice za knjige jako podsjećaju na kućice za ptice, te su iznimno lijepo ukrašene. Mi smo ih ukupno 6 dali izraditi. 5 od 6 kućica oslikala je naša kolegica koja je sada u mirovini, Jadranka Del Ponte. Jednu kućicu smo zajedno sa djecom iz dječjeg vrtića na radionici u dvorištu iza knjižnice oslikali. Postavljanje kućica za knjige dio je projekta koji se provodi na području cijele Hrvatske, ali i diljem svijeta. Mi smo izašli izvan svojih okvira, odnosno u sklopu projekta Izvan granica, koji je pokrenut u posljednjih nekoliko mjeseci u cijeloj Hrvatskoj. Mi smo odlučili postaviti kućice za knjige u našem gradu i u njegovoj bližoj okolici. Sam projekt zapravo započeo u SAD-u pod nazivom Little Free Library 2009. godine, a od 2015. godine prva takva knjižnica otvorena je u Poreču. Sada već gotovo 10 gradova u Hrvatskoj posjeduje ovakve knjižnice. Otvorenju prve kućice za knjige u Kutini nazočio je i gradonačelnik Zlatko Babić, koji je pohvalio projekt. Instalirat će na 3 lokacije u gradu Kutini, znači u samom gradu, i na 3 lokacije u našim prigradskim naseljima. Kućice u kojima će se nalaziti knjige i slikovnice koje će moći koristiti naši sugrađani na način da knjigu uzmu, pročitaju, vrate ili da stave neku drugu knjigu u tu kućicu. Znači praktički jedan dosta lijep projekt, jedan možda mali detalj, ali koji će sigurno obogatiti grad Kutinu. Dakle, osim na Trgu doktora Franje Tuđmana, kućice za knjige u Kutini će se postaviti na još nekoliko lokacija. Jedna u parku 56. samostalne bojne i jedna u parku 5. studenog kod Doma zdravlja. 3 su izvan samog grada, u Repušnici kod škole, u Banovoj Jaruzi kod škole i u Kutinskoj Slatini kod igrališta. Posebno me veseli što smo u godini čitanja, što evo i na ovaj način promoviramo čitanje i knjigu među korisnicima koji možda i nisu korisnici knjižnice ili će to postati, a usput će se upoznati sa pisanom riječi. No da vidimo kako izgleda posuđivanje knjiga iz kućice za knjige. Dakle, dođete do kućice, otvorite ju. Unutra se nalaze knjige i za djecu i za odrasle. Evo, znači imamo raznih. Uzmete neku od knjiga koja vam se čini zanimljiva, pročitate ju, možete ju odnijeti kući, pročitati pa ju ponovno vratiti i nakon toga posudite neku drugu knjigu ili dođete neki drugi dan. Ili ukoliko želite sebi ostavite ovu, donesite neku svoju iz svoje kućne biblioteke ili ukoliko želite neku super knjigu ostaviti drugim građanima, možete ju donijeti ako će biti mjesta i spremiti unutra. Evo, to je to. Gdje se još takve kućice mogu naći u drugim gradovima može se doznati pomoću posebne karte. Projekt je dignuti na višu razinu, na razini Hrvatske, tako da su sve ovakve male slobodne knjižnice upisane na kartu. Dakle, moći ćete pronaći kartu svih slobodnih knjižnica u Hrvatskoj, one će biti ucrtane i tako na taj način kada putujete gradovima moći pronaći ovakve kućice. U sklopu otvorenja kućice za knjige, djelatnici knjižnice za djecu su organizirali i prigodnu radionicu izrade šarenih narukvica.
Mi smo odlučili da danas izradimo narukvice šarene od gumiranih materijala na koje se lijepe šljokičasti dijelovi. Imamo različite oblike, medeke, cvjetići, ne znam, točkice, kako ko želi, u raznim su bojama. Radionice su vrlo popularne, mi ih obično radimo uz pričaonicu, a evo sad je ovo prilika da se djeca okupe u hladu kad nemaju neke svoje obaveze, školske, vrtičke, ne znam, glazbene i ostale, i onda im je to da skrate vrijeme, da nešto lijepo naprave sebi i drugima. Mogu i pokloniti tu narukvicu nekome. Biće toga još, ali evo i uz ove lijepe kučice koje je naša kolegica Jadranka Del Ponte oslikala, se slažu i ove šarene narukvice, pa je sve veselo i šareno. Kreativne radionice svidjele su se i djeci. Ja sam završila svoju prvu narukvicu i sada radim drugu, jer ono, još je ostalo puno tih materijala da se lijepo iskoristi. Evo ga, možeš ti nama reći, je li to teško raditi? Malo nam opiši kako si radila ovo, znači što si sve morala izrezivati, kako si to izrezala? Pa rezala sam sa ovim predmetima, to stavite na papir i onda izrežete oblike. Da, i onda sam polijepila sa ljepilom i ukrasila sve. Lijepila sam na mašnice, na medvjediće, a neki su ispod imali ljepljive papir. Dobro. Kako ti se sviđa na ovoj radionici? Super mi je. Je li to lijepo ugodno korištenje vremena? Da. Na kraju recimo kako izradu prekrasnih kućica za knjige sufinanciralo Ministarstvo kulture i medija, dok se Kutinska knjižnica pobrinula osigurati potreban materijal za kreativne radionice. Našu priču o kućicama za knjige završavamo osnovnom porukom. Moto je posudi, pročitaj i vrati. Dakle, slobodno građani mogu doći, uzeti knjigu, pročitati je, odnijeti je kući i vratiti, ili ukoliko žele zamijeniti sa nekom svojom knjigom, ili ako će biti mjesta, donijeti možda neku svoju knjigu koju žele da dalje neko isto tako čita. Košarkaši Bilog Briga, četvrti u Zadru, u suradnji s tamošnjim mjesnim odborom i pod motom Brigom za Bili, napravili su mali korak za sebe, ali veliki za košarku u svom kvartu. Uredili su košarkaško igralište i time ga pripremili za službene utakmice i turnire. Najslučajno poklopilo se sa ljetnom košarkaškom ligom u suradnji s mjesnim odborom i pod motom Brigom za Bili. Košarkaška ekipa Bilog Briga uredila je teren u dvorištu Vukovarski 6. Ako ovom akcijom barem jedno dite povučemo pod obruč, mi smo već osvojili dva sigurna punta i prije prvog kola, kazali su pred početak i poslali svima poruku kako će u kvartu popularizirati najdraži sport. Ove godine smo odlučili, ajmo reći, dati doprinos svom kvartu, nekakva društvena odgovornost. Pa smo se odlučili malo ušminkati ovaj postojeći teren, koji je biti jedini teren u kvartu, ajmo reći ono, službene dva koša. Skupili smo se, znači, zajedno sa mjesnim odborom Bili Brig, svi oni koji igraju u ekipi, malo smo to sredili, uredili, nacrtali grb od ekipe i nadamo se da ćemo s tim, ajmo reći, nekako potići ovu mlađu populaciju da se više aktivira, da više izlaze na teren, da igraju basket i tako. Isto kao što smo mi, jer manje više svih nas odgojili ovi kvartovski koševi, ajmo reći jednu ruku, su nas ono, basketaški i košarkaški odgojili. Moram biti iskren, nije bilo toliko zapušteno, malo smo uredili, prefarbali smo rekete, centar, sredili malo ove grafite, nastavimo i dalje raditi, naći imamo neke ideje, na neki način da nam ovo postane podnavnike službeni teren na naše ekipe, tako da svake godine tu možemo i trenirati, organizirati neke turnire i tako dalje. Još planova imaju vrijedni momci iz ekipe. Kvartovski teren bit će jednog dana još ljepši i uređeniji. Još ćemo ga dodatno ofarbati, osvježiti. Imamo neke ideje, ali ne ovisimo sami o sebi. Možda jednog dana tribine, reflektori i tako dalje, ali to su neke naše želje, a sad hoće li se to provesti u djelo, vidit ćemo.
Tako da nadamo se da uz ljetnu ligu koju ćemo se natjecati, da ćemo u budućnosti ipak moći u svom kvartu organizirati neke dodatne aktivnosti poput tih pripremnih utakmica, turnira nekakvih kakvih fali u našem kvartu, a kakvih je sve više u ovom gradu, tako da i mi nekako doprinesemo tom povećanom interesu za košarku koji je nastao u posljednjih nekoliko godina. Još ako budu jednog dana reflektori, onda će se ljeti ovdje stvarno okupljati ono dobro društvo, ali? Pa ako budu reflektori, onda ko zna, možda jednog dana i dio ljetne lige bude tu i kod nas u kvartu. Mislim, to bi bilo jako lijepo da se opet ljetna liga malo proširi po gradu. Pripremne radove za uređenje terena obavili su radnici Zadarske čistoće, a u susret im je izašao i Upravni odjel za komunalne djelatnosti i zaštitu okoliša grada Zadra. Dragi gledatelji, došli smo do kraja današnjeg ljetnog džira. Vidimo se sutra u isto vrijeme s novim pričama i događajima. Želim vam ugodnu večer.